Dobro večer, dragi gledatelji na kanalu Marijana Makija Mijajlovića. Dobrodošli u 181. izdanje Driblera. Uoči derbija danas je s nama gost novinar 24 sata Tomislav Gabalić. Tomislav, je dobrodošao u Dribler. Poštovanje, dobro večer i pozdrav svima koji nas gledaju. Ovaj tjedan je derbi, naravno teške teme su pred nama, težak derbi, pun uloga, ali evo počet ćemo s nekim lakšim i ljepšim temama. Hvale vrijedan projekt prvotno splitskih i novinara pa i sportaša. Danas je bila velika humanitarna akcija. Možete li nam reći nešto više o tome za one možda koji nisu to ispratili? Pa recimo da je prije 12 godina četvorica splitskih sportskih novinara, četvorica prijatelja koji su se često nalazili ovako po kavama, po nekakvim... 4N, jel? 4N, da. Nismo znali kako ćemo se nazvati, pa smo stavili 4N kao 4 novinara. Bilo nas je pet u originalnoj postavi, jedan je kolega umeđu vremenu odustao, krenuo nekim drugim smjerom i mi smo kao htjeli malo promijeniti sliku o novinarima. Danas, pogotovo ovo vrijeme društvenih mreža, a i ranije je bilo dosta uvijek povika, novinari su ovakvi, onakvi, gledaju samo nekakve svoje interese, da sad ne spominjem čega je sve bilo. Mi smo željeli promijeniti tu sliku, željeli smo se društveno angažirati, željeli smo nekako pomoći zajednici, vratiti nešto i onda smo krenuli sa akcijama darivanja krvi u ljetnim mjesecima, zimi u skupljanju hrane. Tako smo do akcija darivanja krvi, donirali preko 600 doza krvi, a u zimskim mjesecima nazvali smo akciju Tona hrane za splitske beskućnike i prve godine se pred udrugom Most pojavili sa jednim osobnim automobilom i sa par vrećica u gepeku. To je nakon 12 godina preraslo više ne u Tona nego u Tone. Od danas smo predali donaciju, bilo je nekakvih 15-ak kombija, kamiona, automobila. Vrijednost donacije između 35 i 40 tisuća eura za udrugu koja brine za beskućnike i socijalnu samoposlugu i donacija je tolika da će im potrajati cijelu godinu do sljedeće akcije. Da, svaka čast i moramo samo napomenuti da su se i naši poznati sportaši prioritetno iz Splitski odazvali rado akciji, da su stvarno u velikom, velikom ulogu to doprinijeli tome. Pa znate kako je, akcija je ograničena na Split zato što je lokalnog karaktera, mi pomažemo toj udruzi, jednostavno nemamo snagu pokrenuti još nekakvu akciju, bilo je razmišljanja, ne znam, u Vukovaru, o Petrinji, međutim, svak se uključi nekako privatno, sa nekakvim svojim mogućnostima, a ovo je nekako lokalna akcija, zato što stvarno postoji ta jedna udruga koja je među prvima počela baviti se problematikom beskućništva i tako smo krenuli u startu s njima, a sportaši su uglavnom, kažem, koje poznajemo. Međutim, evo, pojavila se kombinacija, recimo, 2017. godine se javio izbornik Zlatko Dalić, nazvao na telefon, rekao, slušajte, vidimo da radi lijepu stvar, ja bih želio sudjelovati. Ono, kako ćete odbiti čovjeka koji se pojavi, nikoga ne odbijamo i nikad nismo naišli na situaciju da smo nekoga pozvali, a da je neko odbio. Sad su se uključili nakon što je zaustavljen ovaj turnir četiri kafića, nažalost, pa su se javili Perišić i Rakitić koji su inače sudjelovali u tim u humanitarnoj akciji preko tog četiri kafića, evo sad su se uključili kod nas. Nije bitno, može svak pomoći bez obzira na akciju, bez obzira na gdje. Jednostavno uvijek postoje ljudi u potrebi, nažalost, i uvijek se može pomoći. Da, još jednom čestitke evo i od svih nas. A mi Hvala. možemo početi sa temom koju svi sigurno željno iščekuju da sa vama prođem, a to je Hajduk. Ajmo početi generalno sa nekakvom ocjenom polusezone. Da li ste i vi se nadali ovoj jesenskoj tituli nakon evo 19 godina, zapravo 18, ali bit će i 19. Hajduk je jesenski prvak. Kako vi vidite polusezonu Hajduka koja je stvarno bilo svega i svačega, bilo je turbulencija, ali na kraju je rezultat došao. Pa upravo su, u pitanju je praktično sadržan i odgovor, lijepo ste to saželi i nije u pitanju samo Hajduk, nego treba gledati to i na stranu ostalih konkurenata, dakle pod navodnike, ajmo je tako nazvat, velike četvorke, iako taj naziv velika četvorka kod nas stariji koji smo živjeli u onoj bivšoj državi ima opet nekakvu drugu konotaciju, neki su drugi klubovi u pitanju, ali recimo da su to Dinamo, Rijeka, Osijek i Hajduk jer je to tako prirodno i tako je već godinama. Svaki je imao u toku ove polusezone svoje turbulencije, neki su ranije, neki kasnije, neki su se izvukli, neki nisu.
neki su u boljem momentu, neki nisu, tako da mislim da je negdje tu poredak očekivan, mada po mom nekakvom skromnom mišljenju mislim da Osijek je napravio puno manje nego što je objektivno to od njih bilo očekivano, pogotovo na tom novom stadionu s tim jednim novim zaletom, to je po meni trebalo izgledati puno bolje, no oni su platili danak nekim lutanjima u prošloj sezoni. Što se tiče dva najveća kluba koji igraju veliki derbi sad u Maksimiru u nedjelju, Dinamo je prolazio krizu upravljanja, još je uvijek nije, koliko ja znam, još je uvijek nije riješio i to se htjeli ne htjeli odrazilo na momčad. Kako god okrenuli, ti igrači žive uz klub, čitaju novine, gledaju što se događa, danas pričaju s jednim čelnikom, sutra s drugim, nemaju sigurnost i to se svakako odražava na momčad i to se odrazilo na igrama Dinama, ne samo u domaćem prvenstvu, nego i u Europi. A jedan od glavnih razloga zbog kojih je Hajduk ovoliko odmakao na ljestvici nisu samo neodigrani susreti, nego i činjenica da je Dinamo prosuo jako puno bodova. Činjenica je jednako tako da je u odnosu na prošlu sezonu Hajduk nije osvojio toliko puno bodova više koliko ih je Dinamo osvojio manje i tu je razlika. Što se tiče te nekakve turbulencije u Hajduku, ona je bila uvjetovana trenerom Ivanom Lekom koji nije imao najbolju komunikaciju sa slačionicom. To je bila nekakva, neću reći javna tajna, ali jednostavno je onaj osvojeni kup iz prošle sezone i njegov dolazak prebrisao taj nekakav, neću reći sukob, ali jednostavno nisu bili treneri i kompletna slačionica na istoj valnoj dužini. To se produžilo i tokom ljetne stanke, pa i tim nesretnim odustajanjem od Nikole Kalinića koji po meni ima još uvijek što reći u hrvatskom nogometu. I kasnije se to sve skupa nadovezalo na ona dva uzastopna poraza kad je Leko morao otići i kad je Karoglan vraćen na klubu Hajduka. Hajduk je dakle u tom trenutku prošao tu neku svoju katarzu, pisao je 7 pobjeda u nizu do ove zadnje utakmice s Lokomotivom gdje je remizirao. Karoglan je 20 utakmica na klupi Hajduka još uvijek neporažen i to im daje za pravo da računaju na najveće rezultate u proljetnom dijelu sezone. Da, ja bih da se zadržio malo to, na tom dijelu još prošlosti. Da, mislim, lako nam je sad biti generali poslije bitke, ali jeste li i vi bili svi iznenađeni koliko je zapravo Ivan Leko došao nespreman na HNL zapravo? Nekako je sve to izgledalo i na onom svom inzistiranju, pa možemo reći sada s odmakom vremena definitivno promašene taktike, ali nekako je stvarno djelovalo da je došao potpuno pogubljen, nije došao sa onim aurom možda ili odmah sa kako smo ga svi očekivali da će on to se snaći u Hajduku. Pa sad je pitanje je li to je li A ili B, je li on došao nepripremljen ili je došao sa prevelikom aurom pa je pokušao prilagoditi momčad sebi. Dakle, je li prilagođavao imao je rezultat u Belgiji, napravio je dobar rezultat, s tom nekim CV-em je došao odličnim i kao bivša legenda kluba, ali definitivno nekako od starta je to izgledalo dosta, dosta loše i dobio je pa možda i najveći kredit od svih Hajdukovih trenera u zadnjih nekoliko godina. Pa da, on je dobio kredit isključivo iz razloga što ga je predsjednik Lukša Jakobušić dugo želio. On je bio njegova tiha patnja. On je bio njegov Marko Livaja na klupi. Dakle, on je želio Leku, doveo Leku i dao mu je odrešene ruke. Što je velika stvar za jednog trenera, što je Leko naravno i zaslužio sa svojim CV-em, sa svim što je napravio u prošlosti. Tako da ta okolnost je bila sretna za Hajduk. To izgledalo kao ono trešnja ili višnja na vrhu kolača koja je trebala samo sve što je već bilo posloženo oploditi, pogotovo nakon prelaznog roka kad su dovedeni stvarno vrhunski igrači, kad je Hajduk počeo napokon izgledati, dakle, kao momčad koja može reći idemo na ovu utakmicu, idemo je pobijediti. Međutim, kažem, je li taj nesretna želja da inzistira na toj 3-5-2 impostaciji, je li onaj nesretni sastanak u Osijeku kad su stari igrači došli na sastanak i tražili od njega da promijeni sustav koji je on promijenio, onda je momčad proigrala, ali je hoćete nećete vrlo vjerojatno utjecala na njegov status u slačionici, na njegovu karizmu. Je li to, kažem, odustajanje u ljetnom prelaznom roku od Nikole Kalinića, je li rano ispadanje iz Europe, sve su to bili nekakvi bočni udari koje on nije najbolje amortizirao,
iako je u javnosti, moram priznati, ja bio sam valjda na svakoj pres konferenciji, on ostavljao dojam da želi zaštititi momčad, nikad nije rekao ni jednu riječ protiv niti jednog igrača, iako je javna tajna da nije bio sa svima u dobrim odnosima. Da, mislim, mi smo ovdje imali neke analize i goste gdje je isto bio sukus tog problema, da je išao nekako kontra sebe u odnosu prioritetno sa Markom Livajom, gdje on više trener koji pozna po građenju autoriteta, ovdje tu možda taj pristup nije bio dovoljno dobar i onda jednostavno to je rezultiralo i na, kao virusno na cijelu sačionicu i to je bio neki sukus svih problema koji, eto, vidimo evidentno i tako rezultirao, on je morao otići. Pa ne bi previše vas ti davio s tom temom, samo bih htio pitati, Karoglan je došao po drugi puta, evo, čovjek još nema poraza, iako nijednom nije dobio zapravo prave pripreme, nije prošao, složio ekipu po svom guštu, kako bi se reklo, ali zaista nevjerojatni rezultati Mislava Karoglana i kako je jedan naš gost rekao, svaki veliki trener Hajduka je došao zapravo na klupu bez iskustva i došao iz našeg pogona, pa nekako takvu karijeru predviđao i Mislavu Karoglanu. Da li se vi slažete s tom teorijom koja se za sada je neupitna? Pa slušajte, rezultati govore sami za sebe. Činjenica je da je valjda 99% trofeja u Hajdukovoj povijesti da su osvajali domaći treneri, dakle treneri koji su odrasli u klubu. Iz nekakve pristojnosti i nekakvog opreza nisam nikad pisao da ne bi neko shvatio da možda uspoređujem Karoglana sa, ne znam, Ivićem, Katalinićem, Špatom Poklepovićem, s velikim legendarnim trenerima, jer jednostavno on je mlad i pitanje je kako će se razvijati njegova karijera. Vidjeli smo što je bilo u Istri, gdje je u tri utakmice dobio otkaz, ali je činjenica da on sada ima 20 utakmica na klupi Hajduka bez poraza. Kad gledamo prvenstvene utakmice, isključivo prvenstvene, dakle rekord Hajduka u novijoj povijesti, ali praktično i u cijeloj povijesti, je 21 utakmica bez poraza koliko ima Ivan Katalinić, dakle domaći mladi trener koji je dobio priliku. Iza njega je Stanko Poklepović sa 20, također jedan, dakle, domaći trener, i sa 18 Igor Tudor, koji je također, eto, dobio priliku kao mladi domaći trener. Dakle, Mislav Karoglan je sve zaslužio svojim radom. On je, činjenica, od prvog dana od kad je došao umjesto Leke, pohvatao konce u slačionici. Ja ne mogu reći da je on lider slačionice i da je zavladao slačionicom i da je nekakvim čarobnim štapićem ili batinom jednostavno zavladao, ali on je pronašao način da se probije do igrača, da dođe do njih, da ga oni slijede i da jednostavno rade ono što on od njih želi. Dakle, ta je jedna sinergija postignuta, a bez sinergije slačionice i trenera jednostavno nema ništa. Za sad je na dobrom putu, kako će se to razvijati, to ne zna niko. Da, vidimo sad i ovaj pred derbi da jednostavno u 12. je mjesec, hladno je, ali euforija je i u Zagrebu i u Splitu što se tiče redova za ulaznice. U Splitu su sve razgrabljene, ljudi su čekali satima u redovima i bit će to zaista derbi kako smo mi dugo godina ovdje pričekivali. Ja imam dojam sa nikad većim ulogom u zadnjih nekoliko sezona. Pa to je istina. Ja bi samo želio bi na neki način samo korak unatrag napraviti kad su po pitanju posjete i derbi i ovo. Možda ja to gledam iz perspektive nekoga ko živi u Splitu, ko je novinar koji prati Hajduka, u konačnici da i to demistificiramo nekoga ko navija za Hajduk. Jer svi smo mi novinari, ja ću reći otvoreno, laže svako kaže da nije navijač nekog kluba. To je jednostavno činjenica, ne možete biti operirani ako živite u nekoj sredini, bavite se nekim poslom, pratite taj klub 20-30 godina, šta ću ja reći sada, neki moj kolega koji sjedi u redakciji u Zagrebu ne navija za Dinamo. Samo je bitno, naravno, da svak zadrži nekakvu objektivnost, da može pristojno i pravilno sagledati ono što se događa, a ne navijački. To je ovaj prva osnova. Dakle, da me ne bi neko krivo shvatio ko bude gledao ovaj podcast, da govorim iz perspektive nekoga ko je iz Splita, ko navija za Hajduk i ko s jedne strane štiti ili pod navodnike štiti interese navijača Hajduka, žao mi je što se u Hrvatskoj događa da stadioni nisu puni iz razloga što ulaznice nisu u slobodnoj prodaji. Odnosno, ograničava se broj ulaznica kako kad dođe Hajduk u Maksimir, tako i kad dođe Dinamo u Split. Ako je interes utakmice da stadion bude pun, ako se nogomet igra zbog publike, ajmo pustiti publiku na stadione, ajmo pustiti da dođe
5000 navijača Hajduka ako Jug toliko maksimirski prima, ili 7000 navijača Dinama ako ima interesa, nek dođu na polju. Ili u Rijeku, ili negdje. Dolazimo do apsurdne situacije. Ok, ako je stadion pun, stadion je pun, nebitno ko je na njemu. Ali dolazimo do apsurdne situacije da stadion nije pun, a da se nekim ljudima ne da kupiti ulaznice. Tako da to me smeta. Što se tiče ovoga što ste me pitali, konačno ja bih rekao da je prvenstvo interesantno, da se igra za nešto, da je ulog velik, i ja se slažem da je sa ovo što ste rekli, ta teza, da je ovo utakmica stvarno velikog uloga s obje strane i sa trenerskih strana. Kao što Karoglan želi ostati neporažen i nakon Maksimira, i zbog Hajduka i zbog onog što će se događati na proljeće, tako će i zbog nekakvih svojih razloga da ostane neporažen, jednostavno i 21. utakmicu. S druge strane imamo Jakirovića, kojemu silom prilika gori... Ne smije izgubiti. Tako, on spašava i sebe, spašava i Dinamo u sezonu. Ne znam, uopće razmišljajući ovako, mislim da bi u ovom trenutku Hajduku Remi više odgovarao nego Dinamo. Ali čini mi se, ispričavam se što vas prekidamo, nekako oba dvije ekipe bi Remi bio... Nije ono... Status quo. Da, samo da se održi mir do zime, eto. Tako je, to se isto slažem, samo nisam siguran da se u derbiju može igrati na Remi, odnosno da je to opće uputno, pogotovo s Hajdukove strane koji dolazi u goste, čuvat nekakav Remi, a evo, koliko je Dinamo dao zadnjih golova u 5 utakmica, u produžecima da dao 4 gola u sudačkoj nadoknadi, dakle to je momčad koja, sjetimo se onih vremena Sudanija i Čopa kad su dobijali Hajduka u serijama utakmice, golovi su padali u sudačkoj nadoknadi. Da, to Hajduk ima neke stanovite probleme, Kalik ima kartone, Žaper nažalost se ozlijedio, neće biti u konkurenciji, čitamo i da je Lovre Kalinić opet novi ozljed u lista, da li su to jedini izostanci ili ima još nekih problema u bilom taboru pred derbi? Pa za sad ne znam kakva je situacija s Trajkovskim, on je već neko vrijeme imao problema, također nije konkurirao za sastav, vjerujem da se on u međuvremenu oporavio, međutim, Ako bi morao uprijeti prstom i reći ono, želio bi kao navijač da jedan igrač igra derbi, osim Marka Livaje koji je van kategorije, mislim da je to Mihajl Žaper. Dakle, to je momak koji je došao je u Hajduk, ajmo reći, na mala vrata, čekalo ga se jako dugo, pauzirao je 4-5 mjeseci, inzistirao na tom transferu, na kraju je došao, uklopio se u momčad. Dakle, to je momak koji zaslužio sve komplimente za igru u oba smjera, koji je stabilizirao momčad, koji pokriva jako veliki prostor, koji osigurava protok lopte prema naprijed, a takav igrač na takvoj poziciji u pravilu Hajduku je uvijek falio protiv Dinama. Dakle, falio je persona, jedan igrač sa gardom koji će istrpiti udarce, koji će istrpiti Mišića, koji će istrpiti Ademija, koji će znati stati na žulj Baturini. A s druge strane, da to nije igrač koji igra jednosmjerno samo obranu, poput recimo, ne znam, Grgića, nego je to igrač koji može igrati i u dva smjera, koji može se pridodati napadu, koji može šutnuti po golu, koji može igrati u prekidima. Dakle, osim Žapera, mislim da je za utakmicu protiv Dinama ključna figura Mihajl Žaper. Da, nevjerojatno se brzo uklopio i pokazao je zapravo kakva je marka od igrača. Ali do njegovog kolege u veznom redu nekako ove godine stvarno dolazi puno kritika. To je Filip Krovinović koji je neosporno jako, jako dobar igrač i napravio odličnu karijeru, ali nekako je, pa mogu reći, zasluženo na rubu kritika da bi trebao davati, s obzirom i na status u ekipi i na to koliko plaću ima, da bi trebao puno više davati, govorim samo isključivo za ovu sezonu, za momčad Hajduka. Kako je vaše viđenje na igre Filipa Krovinovića? Filipa Krovinovića je teško kao igrača voljeti, a lako ga je ne voljeti, neću reći mrziti. Za navijače kluba za koji igra. Filip Krovinović je jako zahvalan igrač i to će vam reći svaki trener. Dakle, to je igrač koji će pokriti sve rupe koje se dogode u obrambenom dijelu momčadi. Dakle, njega su i Ivan Leko i Mislav Karoglan koristili uglavnom na pozicijama zadnjeg veznog, s tim da je on kod Leke imao jednu ulogu gdje se izvlačio lijevo prema dole na ispražnjeno mjesto Melnjaka koji je odlazio naprijed. To su sad bile neke taktičke varijante pretumbacije u kojima je on često ostajao, dakle, ostajao je od traga. I tu je nedostao njegov učinak u asistencijama, njegov učinak u golima. Kad vi otvorite statistiku
i kad njegov menadžer Marijan Šišić, vjerojatno ako ga želi jednog dana prodati, sigurno se uhvati za glavu i kaže čekaj kako ćete prodati s ovom statistikom. Međutim, ako pratite nogomet, ajmo reći analitički, stručno, kao što svaki trener to radi, oni će vam reći da je Filip Krovinović poput suhog zlata. Dakle, igrač koji ne griješi puno, koji ima precizna dodavanja, koji zatvara sve pozicije koje se otvore u obrani i kojeg ćete vidjeti i u protivničkom 16-tercu i u svom 16-tercu i u prvom i u 90. minuti. Ja mislim da je Filip Krovinović vojnik kluba, da se on žrtvovao za ovu momčad, odnosno i za onu prošlu u kojoj je bio. Mislim da je Hajduku jako potreban, ima on svojih kriza. Mislav Karoglan je rekao također da bi ga više volio vidjeti pod navodnike u statističkim kolonama. Hoće li mu on dati nekakvu ulogu prema naprijed, kao što radi u zadnje vrijeme, ili neće, pokazat će iduće utakmice, ali mislim da s obzirom šta nas očekuje sad u nedjelju i da nema žapera, da Filipu Krovinoviću opet slijedi jedna all-round rola gdje će on više pažnje obraćati prema obrani i otvaranju napada iz zadnje linije nego što će to igrati naprijed. Da, živi bili. Vjerovatno će igrati u paru sa Sigurom, ali dobro, eto, to nam ostaje još da vidimo. Ali, da, Hajdukov forte ove sezone glavni je nekako obrana. I tu se sa pojačanjima zaista pogodilo. Šarlija je možda i najbolji stoper lige u ovom trenutku. Uremović bio zaista više nego korektan. Ti taj Dijalo imao dobrih utakmica, a Lučić na golu zaista, evo, majstorno, već sam jednom i rekao, pa možemo reći da brani na razini, da je na rubu reprezentacije, barem da se bori za to treće mjesto. Da li ste vi iznenađeni sa igrom Hajdukove obrane koja je posvećena stvarno i to uz Goricu najbolja obrana lige uvjerljivo? Pa moram reći da sam ugodno iznenađen. Prvenstveni je razlog to što ti svi momci koje ste nabrojali, dakle, pisao sam baš u jednom tekstu taj nekakav, ja sam ih nazvao kineski zid ispred Lučića, dakle Žaper i iza njega Uremović i Šarlija sa Lučićem na golu, dakle samo ta četvorka, suparnik mora doći sa 6-7 igrača na njih da bi ih nadigrao, da bi im dao gol. U 7 utakmica na početku Karoglanom, dakle, nisu primili ni jedan gol, osim što je Uremović dao onaj gol, autogol u stvari, protiv Varaždina na utakmici kada je Hajduk podio 3-0 pred kraj utakmice. Dakle, sama činjenica da nisu primali golove govori koliko su oni kvalitetni, međutim, kad gledate vi utakmicu, kad gledate njih, ne samo igračku kvalitetu koju imaju, nego i personality i njihovo ponašanje i njihov gard, to je nešto potpuno drugačije od onog što smo gledali ranije. Dakle, od Fera, od Borhe Lopeza, sada ne nabram previše ovih svilenih stopera koji su dolazili u povijesti u Hajduk. Ovo su momci, s njih trojicom bi se spakirali, sjeli u auto i otišli na prvu liniju fronta ratovati protiv bilo koga. Govorim, Žaper, Šarlija, Uremović, pa to su tri vrlo ozbiljna momka sa gardom, sa iskustvom, sa snagom, sa personalitijem i njih trojicu nije lako probiti. Da, a kad smo tu kod igrača koji su ove sezone možda i iznenadili, a to je za mene najbolji igrač Hajduka ove polusezone, naravno Marko Livaja svi znamo, on je najvažniji, najbitniji igrač Hajduka, ali Emir Sahiti nekako se isprofilirao da daje i važne golove, važne asistencije, doprinosi nevjerojatno svojom energijom i za mene igra jako, jako visoko razini, možda na najviše od kad je došao u Hajduk. A slušajte, Emir je konstanta Hajduka i u prošloj sezoni bio, tako i u ovoj. On je jednostavno profitira od njegova kvaliteta će profitirati sve više i više što Hajduk bude stabilniji. Dakle, onog trenutka kad vi imate ispred sebe Marka Livaju, na kojeg pozornost obraća protivnička obrana, 1-2 stopera, krila, svi se nekako silom prilika skupljaju oko Marka, pogotovo ako on dođe, ako se povuče u sredinu terena i primi loptu, dakle, otvara ogroman prostor iza sebe. Emir je dovoljno je brz, odnosno jako je brz, ima tehniku i koristi tu privilegiju što igra s Livajom, što mu ostavlja se prostor ili 1-1 ili 1-0 u koju on ulazi. I upravo tu dolazimo i do glavnog problema Hajduka, možda koji će se morati rješavati u zimskom prelaznom roku, a to je suprotna strana. Dakle, na lijevoj strani Hajduk nema Emira Sahitija, ima Dajakua koji u određenim utakmicama pokazuje kvalitete, ali ne konstantu i ne na toj razini.
i po meni, ako bude Hajduk tražio nekakva rješenja kojim bi unaprijedio igru i pokušao dakle još osnažiti momčad, onda to mora biti na lijevom krilu. Hoće li to biti sutra Ivan Perišić, to ćemo vidjeti koliko će biti zdravi i hoće li se uopće odlučiti na taj potez. A jedan od minusa bivšeg trenera, isto tako Leke, kojeg smo već spominjali, je bio možda i nekako skroman doprinos u tome da uvodi u ekipu onu fantastičnu generaciju Hajdukovih juniora. Pa eto, i taj mali Brajković je bio konstantno uz ekipu, znamo svi što mu se dogodilo u Gorici, gdje je zapravo ispod dežurni Pedro, pa je bio u prvih 11, pa nije iduću bio ni u zapisniku, što je bio sigurno loš odnos prema mladom igraču. Ali kako vi vidite, da li je možda još poneki junior trebao dobiti više šanse u ovoj polusezoni ili barem poneku utakmicu? Slušajte, ja sam tu u nekakvom raskoraku između onoga što se trenutno događa s prvom momčadi i onome kako ja vidim, kako je nekakva moja vizija Hajduka. Dakle, kad bi bilo po mom, odnosno kad bi ja imao bilo kakav utjecaj i plan kakav bi ja zagovarao, je bio da u Hajduku mora igrati uvijek 2, 3, 4 mlada igrača koji moraju biti pri prvoj momčadi, koji moraju igrati važne uloge. Bože moj, pa igrači sa 17-18 godina danas nose svjetski nogomet. Mbappe sa 18 godina bio najbolji igrač svjetskog prvenstva u Rusiji, najbolji mladi igrač. A Hajduk je slao svoje mlade igrače sa 20-21 godinu na posudbu, ne da se kale, ne da stiču iskustvo, nego da se vidi jesu li oni uopće ti. Dakle, po meni to nije dobar potez iz jednostavnog razloga što je Hajduk nije bogat klub, osuđen je da živi od prodaja, kao što vidimo u zadnjim godinama, i tu će se nešto ili morat mijenjati ili ne znam kako će se tu situacija razvijati. Pitanje je onda i logike i svrsishodnosti cijele akademije, koja je prošle godine proizvela nevjerojatan uspjeh da je juniorska generacija igrala finale Lige prvaka mladih. Dakle, dalje od te scene nema. Ako su igrači koji su doveli momčad, odnosno doveli su klub u finale Lige prvaka mladih, ako oni nisu za prvu momčad, onda tu nešto opasno neštima. Ili je ogroman taj jaz, ili jednostavno ti igrači nisu spremni za seniorski nogomet, pa ćemo vidjeti sad, evo, neki su u Širokom, neki su u Radomlju, neki su u Solinu. Ne vidim da je neko iskočio, da je dao 7 golova i 5 asistencija, da je njegov klub na vrhu ljestvice. Kažem, to je u trenutku ako Hajduk ode do kraja ove godine, ako osvoji naslov prvaka, onda se sve briše. Onda više nikog nije brige ni ko su juniori, ni ko je bio u finalu Lige prvaka, ni zašto igra Mate, ne igra Ante. Smo kupili 7 stranaca, imali u momčadi 1 dalmatinac, 1 Hrvat. Sve je nebitno ako je konačan rezultat taj koji determinira kakva će biti sezona. Ako ne bude uspješna, onda će se sigurno postavljati brojna pitanja. To tako uvijek ide. Da, spomenuli ste sad i sami broj stranaca. Ovdje prioritetno je tema Hajduk, pa neću puno o Dinamu koji je doveo i ovaj prijelazni rok brdo stranaca, sa svima zapravo promašio. Ali eto i Hajduk, da li ova sezona možda pokazatelj da i to gomilanje stranaca, pa zapravo loš put, da vidimo sada igrače koje smo mi bili spomenuli, i Uremović, i Žaper, i Šarlija, Lučić, momci koji su prošli Hrvatsku nogometnu ligu ili neki sustav Hajduka, da puno više doprinose, puno brže se aklimatiziraju i da je to više neki bazen koji bi se svi trebali orijentirati, a ne nekom CV-evima i nekim klubovima bivšim gdje su to igrali, onda nam dođu igrači koji ni ne liče na te igrače koje smo mi gledali prije 2-3 sezone i zapravo sa 70-80% stranaca se uvijek promaši. Pa, u smislu da budu prinove, a ne pojačanja. Rijetko koji se pokaže kao pojačanje. To je višeslojan problem o kojem možemo pričati 5 emisija, a koji će kao konačnicu imati jedan veliki problem koji će se roditi u hrvatskom nogometu, a to je slabljenje hrvatske nogometne reprezentacije. Jer kad vi pogledate da, recimo, ne znam, kad fali izborniku Daliću desni bek, dok se nije pojavio Juranović nakon Šime Vrsaljka, u 4 kluba Hrvatska imali ste, 3 kluba su igrali stranci na toj poziciji. Ako gledate napadače, osim Bruna Petkovića ili Vaje koji su bili ili su konstanta hrvatske nogometne reprezentacije, ko igra centar fora u Hrvatskoj. Dakle, to je problem koji ćemo mi kao nogometna nacija tek osjetiti za 3, 5, 7 godina kako se bude situacija razvijela.
Posljedično tome, kad dođete kad dođete na razinu klubova, šta se dogodi? Dogodi se da imate Dinamo koji je prebogat u odnosu na ostale konkurente u Hrvatskoj i koji poput koče prođe kroz Hrvatsko nogometno prvenstvo i pokupi sve što mu treba. Dinamo i sada ima i Bulata, i Baturinu, i Špikića, dakle gomilu Vidovića, sada ne nabrajam Perkovića, gomilu mladih reprezentativaca koje je pokupio na vrijeme i spremio u svoju momčad. Dinamo će kupovati vjerojatno u zimi ako se pojavi nekakav Selahi Hođa, dakle ono što mu bude trebao će kupiti. Nema toliko igrača u Hrvatskoj koji bi bili dovoljno kvalitetni da pojačaju Hajduk, Rijeku i Osijek, pa i Dinamo. I šta se i ono malo što ih ima, klubovi ih gledaju unovčiti za što više novca da bi oni mogli živjeti. Znači, kad gledate iz perspektive Hajduka, imate problem da u prošlosti niko iz Lokomotive nije dolazio u Hajduk, jer je to bio bazen Dinama. Iz Rijeke prirodno isto tako, Rijeka je surađivala s Dinamom, iz Osijeka jako rijetko. A ne možete očekivati ako kupite tri igrača iz Varaždina u Hajduk da će oni sad odjednom iz bitke za opstanak početi se boriti za naslov prvaka. Znači, mali bazen hrvatskih igrača je uvjetovao da se ide na strana tržišta, da se kupuju stranci. Stranci se, kao što ste sami rekli, jako teško aklimatiziraju, neki se nikad niti ne nametnu. Postavlja se pitanje novca, jer takve igrače ne možete prodati negdje opet u inozemstvu za 3, 5, 7 miliona, jako su rijetki iz perspektive Hajduka koji je prodao, ne znam, prije 13 godina 14 Senijada Ibričića ili Kouasija ili nekakvog Hanzu za neke sitne pare. Jako malo inozemnih igrača uopće ulazi u kombinaciju da ih prodate negdje. Tako da je to višeslojan problem i kažem, ovo je sezona specifična, svi hvataju bolje startne pozicije pred novo izdanje Lige prvaka. Naslov prvaka je ultimativni cilj i na tom putu bojim se da se neće birati sredstvo i bojim se da ćemo gledati u zimskom prelaznom roku opet nekakvu poplavu transfera, pojačavanja momčadi kako bi se stekle što bolje pozicije za nastavak sezone. Da, mislim, pitao sam vas to i u kontekstu što vidimo i sad neke igrače koji su bili itekako dostupni ili su već bili dio sustava Hajduka, kao Teklić, kao Neašmić, pa u krajnjoj liniji evo i kao i Mario Maloća koji se pokazao kao jedan od najboljih stopera ove sezone u Gorici gdje je sa Štiglecom, gdje su bili prozvani veteranima pa igraju na visokoj razini, a ti imaš Fera, ali evo i Teklić i Neašmić i Caktaš koji je posebna priča, a su nekako propušteni biti dio Hajdukovog sustava gdje bi zaista možda i sva trojica bili u prvih 11, vidimo svi kako su igrali nakon Hajduka i kakvoj razini sad trenutačno igraju. Mogu ja postaviti kontra pitanje? Može. Kako vam je izgledao Kalik u Gorici? Pa je, izgledao je vrlo dobro, da. Dakle, Hajduk je specifična sredina. Iako ajde da ga branim, sad je počeo je nadolaziti malo. Eto, zadnje dvije, tri utakmice je igrao zaista korektno. Nije isto igrati u Hajduku i nije isto igrati u bilo kojem klubu, reći ću, ali ne uzimajući u pitanju Dinamo. Dakle, nije isto igrati u Dinamo i Hajduku i u svim ostalim klubovima. Nema vas, živite u miru, trenirate 7 dana u miru, odigrate lošiju utakmicu, niko vam neće pregovoriti. Ako ste u Maksimiru ili na Poljudu, sva svjetla reflektora uparena su u vas, očekivanja su da se svaka utakmica pobjedi. Ja vjerujem evo da će se dogoditi, ne znam, jednog dana kad Karoglan izgubi svoju prvu utakmicu, da će biti pitanje gdje je pogriješio i šta nije napravio dobro. Jednostavno, takav je pritisak igranja u dva naša najveća kluba i ne želim reći da ti igrači poput, pogotovo Najašmića koji je bio i mlad i koji je bio projekt kluba, nije imao dakle, svoju poziciju. Vidim, on je igrao recimo sa Žaperom u Osijeku, igrali su negdje tu Lila, igrali su slične pozicije, da i on nije mogao ostati na Poljudu, no to je bila jedna druga priča vezana uz odnose sa predsjednika i Caktaša koja se prelila nažalost i na njega, tako da on možda nije u tom kontekstu, ali kažem, evo i Maloća, pa evo imate Nižića koji se vratio iz Rusije, koji je praktično slobodan igrač, da ne nabrajam dalje. Da, spomenuli ste ga, evo da vas pitam, iza Caktaša je bio kapetan kluba, najplaćeniji igrač tada, ali jedan ružan razlaz sa Caktaša, vidimo i sad da je zapravo isto dosta omražen među navijačima Hajduka.
A to vam je, kako bih rekao, od statusa Boga i obožavanja do statusa omraženog jako je ovaj, kratka je ta staza. Dakle, Mio je bio u to vrijeme najplaćeniji igrač, imao je, ja mogu sad reći, već je i prošlo dosta vremena, pa nije da otkrivamo neke tajne, on ima ugovor od 400.000 eura u to vrijeme. I na jednoj od pres konferencija je čak i sportski direktor tadašnji Hajduka otkrio na pitanje je li istina da ima pola miliona, rekao je, mislim to je izazvalo konsternaciju u to vrijeme. I dogodila se jedna situacija u kojoj je novi predsjednik Hajduka Lukša Jakubušić tada tražio je svoje mjesto pod suncem, tražio je način da pokaže da je on gazda u klubu. I on je razgovarao s Mijom, tražio od njega da smanji ugovor, kao primjer drugima. Znači, nije bilo u pitanju ni A ni B, nego jednostavno je tražio način, ako Mio smanji ugovor, smanjit će svi ostali. On će pokazati da je on novi predsjednik, da vlada čvrstom rukom i sve će krenuti nekim drugim smjerom. Iz nekih razloga u koje ja ne bi ulazio i jednostavno i ne znam što se sve događalo između njih, oni se nisu dogovorili i to je završilo neslavno. Mio je završio u B momčad i kasnije je potjeran iz Hajduka, praktično je otišao. Jedna nesretna epizoda po meni zbog toga što je, kad se gleda statistika, kad se gleda broj golova, kad se gleda broj sezona, Mio je ovaj, on, u novijoj povijesti jedan od boljih igrača Hajduka, a s druge strane ugovori koji su vrlo brzo nakon njegovih 400.000 počeli plaćati u Hajduku bili su višestruko veći, tako da je bila i smiješna priča. Sad nema stopera ispod 200, pa... Ali mislim, najviše u toj priči je ostao oštećen Hajduk, jer zapravo isto izgubiti igrača poput Nejašmića, mislim da je bila dosta, dosta velika, ali dobro, eto, ne, sad, džabi nam se vraćati na prošlost. Ali... Da, nikad nećemo znati šta bi bilo kad bi bilo. Da. Pa resi, sad ste mene malo i to pokrenuli, je li u Hajduku teže raditi ili biti novinar koji piše u Hajduku? Jer nekako je ovo, i još jedno, kako se vi nosite kada morate napisati kritiku ili o igraču, i svi znamo kako su oni svi tašti i treneri, rekli ste isto ako Karoglad pobjedi još 10 utakmica, 11 izgubi, bit će upitnik, ali ono, zašto i ne bi bilo upitnika ako je tu 11 nešto i pogriješio? Mislim, s novinarske strane, ali ono, svi su imaju neka problema sa velikim egom, sa velikim taštinama, kako se vi nosite s tim problemom i općenito, znači evo, za pitanje za grad Split koji svi znamo da je specifičan, je li teže raditi u Hajduku ili pisati u Hajduku? Pa ne znam, nisam nikad radio u Hajduku, pa ne mogu reći kako je raditi u Hajduku. Vjerujem da je veliki pritisak i da je teško tu. Jednostavno ne vidim načina kako bi bilo drugačije. A što se tiče novinarstva, ja mogu reći da to je sve vam je to individualno. Dakle, postoje igrači koje kritizirate i koji neće vam to uzeti za zlo jer su svjesni šta se dogodilo, pogotovo ako je dobronamjerno i ako je kritika opravdana i ako je dobronamjerna. Postoje ljudi u klubu koji će vam zamjeriti svaki krivi zarez i to je jednostavno tako. S tim se morate znati nositi. Ono što je najbitnije u cijeloj priči da ste čisti prema sebi, da imate provjerenu informaciju sa jedne, dvije, tri, pet strana. Ako je ona istinita i ako se na neki način, ako procijenite da ona neće svojim... Da objavom te informacije nećete nanijeti nekakvu nepopravljivu štetu nekome, nego da je to konstruktivna kritika ili nešto slično, onda to nema opće dileme da to tako treba i objaviti. Recite mi za jednog igrača, bivšeg igrača Hajduka, bivše hajdučko srce, kako vi komentirate taj neki nevjerojatan sklop negativnih emocija prema Hajduku, pitam za Antu Ercega, i neko njegovo ponašanje koje je zaista došlo na udar svih navijača iz Splita? Ha. Teško mi je reći jer, da budem iskren, Antu ne poznajem ga privatno. Nisam imao nekakvih posebno velikih razgovora s njim svega par puta dok je bio u Hajduku jer on je ponikao u Splitu. Dakle, on je dijete Splita koje je dugi niz godina igrao u Splitu. On se tek kasnije u nekakvoj svojoj karijeri došao u Hajduk, igrao u Hajduku. Imao jednu jako ružnu epizodu prilikom odlaska kad je bilo i s njegove strane i nekakvih, neću reći ucjena, ali nekakvih dosta ovako nepopularnih poteza koji su išli prema članovima nadzornog odbora i on je jednostavno zbog toga već tada je zaradio tu nekakvu stigmu problematičnog momka.
Mada moram priznati da nikad ne bi očekivao ovako nešto što je napravio recimo na zadnjoj utakmici s Hajdukom. Iako je on rekao, ako se ne varam, a mislim da se ne varam, da je rekao uoči te utakmice da on nema apsolutno nikakvih emocija ni prema Hajduku, ni prema bilo kojem bivšem klubu, da on jednostavno tako igra i svakog želi pobijediti, i ja takav stav respektiram. Iako sam pristalica toga da sad ne treba ludovati i slaviti i raditi ne znam kakve cirkuse ako date gol svom bivšem klubu, jednostavno treba zadržati pristojnost, mirnoću i prema klubu i prema bivšim suigračima i prema na koncu konca navijačima, a ne znam, rekao bi na koncu i gradu u kojem ćete živjeti. Ne vidim apsolutno ni jedan razlog. Mada, kažem, za ono što se događalo na utakmici Istre Hajduka, krivim Antu Ercega, valjda 90%, ali krivim i suca koji jednostavno to morao prekiniti na ovaj ili na onaj način, jer to je bilo suludo. Da. Novinar ste koji jako dobro analizira stvari i dosta dobro i predviđa neke stvari, pa eto da vas pitam i kao posljednje pitanje. A što ćemo ako Hajdu bude prvak? Što mislite kako će se odvijati situacija, koliko će se promijeniti konstelacije odnosa u hrvatskom nogometu, a u slučaju da se ove godine ne uzme titula, što nekako postaje imperativ da se uzme, ali ako se ne uzme, da li mislite da će upravo nastaviti svoj rad ili će biti tu nekih pretumbacija ili Nikoličijusa ili Jako Bušića, da li mislite da će svi ostati u istoj formaciji? Pa eto, za ta dva scenarija, ako mi možete reći za kraj, neko vaše predviđanje u ovom trenutku. Znam da je nezahvalno, ali eto da probam malo nagađati. Ja bih mogao napraviti puni krug pa se povući u mirovinu, jer kad sam se zaposlio u dnevnom novinarstvu, 24 sata su počele izlaziti 2005. godine kad je Hajduk te sezone bio prvak, pa sad opet do sada da bude prvak, lijepo mogu fino zaokružiti u jedan dio i povući se u mirovinu. Šalim se. Ako Hajduk bude prvak, ovako, mandat predsjednika Jako Bušića istječe sljedeće godine i on je najavio da ako mu mandat nadzorni odbor ne želi produžiti, da bi on najradije otišao u svibnju kako bi ostavio mjesta idućem predsjedniku da pripremi novu sezonu i sve što ono što slijedi nakon toga. S njim bi prirodno bilo da ode ako odlazi i Nikoličius. Ali ja vjerujem ako Hajduk ove godine bude prvak da njih jednostavno niko neće potjerati, a ne vjerujem da će se oni odlučiti na takav potez u trenutku najvećeg slavlja, najvećeg uspjeha se povući, ne znam koliko bi to bilo, koliko jednostavno bi jedan i drugi željeli. Jednostavno bi dobili bi bjanko, što se kaže bjanko ček, da nastave dalje raditi, dakle u tom scenariju. Ako to ne bude ova sezona, ako Hajduk ne bude prvak, onda je taj scenarij puno izgledniji, jer ova momčad je probila neke određene financijske limite, probila je određene limite i što se tiče godina, jer ovo je momčad 26,34 godine u prosjeku stara, što uopće nije ni po nekakvom Hajdukovom strategiji, dakle ta bi momčad morala biti i mlađa i jeftinija i morali bi imati nekakvu drugu fizionomiju. Međutim, i neki igrači koji danas nose momčad su u godinama kad će razmišljati, bliže su odlasku nego dolasku. Dakle, izglednija je nekakva rekonstrukcija te momčadi za iduće razdoblje, za iduću sezonu, nego što je to ajmo svi za isti štap, idemo se još jednu sezonu pokušati s istim igračima koji imaju 34, 35, 31, 2 godine. Dakle, bliže su zalasku karijere nego nekakvim godinama kad treba početi. Dakle, u slučaju uspjeha ja vjerujem da ostaju svi skupa, a u slučaju da Hajduk ne bude prvak, što možda u nekim drugim sezonama ne bi bio neuspjeh, ali u ovoj sezoni u kojoj se toliko uložilo, slagalo momčad za utrku za naslov prvaka, to bi jednostavno bio neuspjeh, ma koliko treba respektirati sve ono što je Dinamo napravio u zadnjih 20 godina. Ali pogotovo za ovaj rasplet situacije definitivno bi bio, možemo se složiti, bio bi neuspjeh. Da. Gospodine Gabelić, hvala. Teško je reći da je nešto neuspjeh ako se nije dogodilo u zadnjih 18 godina, ali upravo ovo što smo rekli, s obzirom kako je slagana momčad, s kojim ciljevima, koliko je uloženo u nju, ko je sve došao, jednostavno je bio neuspjeh.
Da, gospodine Gablić, hvala vam puno za ovo gostovanje u 181. izdanju Driblera. Nadam se da ćemo se imati prilike još čuti, mi ćemo vas zvati, pa evo ako budete raspoloženi, bio je užitak vas slušati i saznali smo puno toga iz bilog tabora. De, hvala puno, pozdrav svim onima koji gledaju, koji gledaju vaš ovaj podcast, tako je, i ja bih im želio da uživaju u nedjelju u utakmici, nek pobjedi nogomet, nek pobjedi sport, nek pobjedi na koncu bolji, bez obzira tko to bio, i da pričamo možda već u ponedjeljak i dalje o nogometu i iduće sezone, ali ne o nekim repovima koje niko ne želi. Da, laku noć i hvala vam. Laku noć i vama i pozdrav svima.